Poštovani gledatelji TV mreže, emisije Dišpec, srdačan pozdrav, dobroveče, dobrodošli. Danas su naše teme splitski sport, kako Tonči Stipanović ide na Bahame i o japanskom jiu-jitsu, odnosno kući slave borilačkih sportova. U nastavku emisije u našem studiju je Ivan Veštić, novi stari predsjednik Splitskog saveza športova. Srdačan pozdrav, dobra večer. Dobro večer. Ima možda nešto manje od 14 dana da je bila izborna skupština Splitskog saveza športova na Gripama, gdje ste u nadmetanju takozvanom glasačkom mašinerijom pobijedili dosadašnjeg predsjednika Igora Borasku uz jedan zanimljiv najavni govor svoga programa koji je pobrao pljesak. Zašto ste se najprije odlučili opet kandidirati za predsjednika Splitskog saveza športova? Pa to sam rekao i na skupštini. Bilo je više razloga za to. Prvo zato što mislim da Splitski sportski savez može bolje. Drugo što mislim da ja sa svojim iskustvom mogu dati još nešto u splitskom sportu, obzirom da imam i volje i energije za to. Treće, zato što se dobar dio splitskih sportskih djelatnika, klubova, ljudi mi prišao i rekao da bi bilo dobro da to ja preuzmem kao predsjednik, da se stavim na čelo toga i rekao sam još jednu da bio sam predsjednik Splitskog saveza sportova 2008. negdje do kraja 2010. i početkom 2011. kad sam dao ostavku. Pa sam rekao da nisam tada završio posao. Pa evo, to mi je jedan isto od razloga bio da se vratim i da neke stvari pomaknemo prema naprijed. Što konkretno zamjerate onima koje ste naslijedili? U radu, naravno. Pa dobro, birači su rekli zapravo što oni zamjeraju, što oni žele. Jednostavno, ne smijemo se baviti sami sa sobom. Splitski sport, kad ste mu na čelu, onda morate mu biti vođa i morate ga doživljavati, morate ga voditi, morate ga usmjeravati, morate mu davati energiju, morate mu davati ideje, morate ga motivirati. Zapravo stavljate se na čelo svih tih sportskih djelatnika kojima treba pomoć, kojima treba ukazati, kojima treba pomoć na razne načine. Nije stvar samo od godine do godine napraviti skupštinu, napraviti nešto. Sport je jednostavno, sport je mjerljiv na isti način u cijelom svijetu. I sport i oni koji se bave sportom uvijek teže nečemu više, pa prema tome višem i boljem. Ta onda i mi koji participiramo u tom upravnom, rukovodećem dijelu, moramo isto tako raditi. Hoće li biti teško dobro odraditi sve mandate na svim funkcijama predsjednik Hrvatskog atletskog saveza, Splitskog saveza sportova, tu je i posao u Banovini? Pa dobro, ja sam profesionalac u gradu Splitu, tako da na neki način mi je to i obaveza. A s druge strane, mislim da je izvršni odbor i stručne službe u Športskom savezu mogu odrađivati gro posla, prema tome ja sam rekao nije, ako će biti samo predsjednik, onda nije dobro, znači suradnici, prvi suradnici, djelatnici, znači treba, kadrovi moraju provoditi onu politiku, one zadatke koje se dogovori. Što će se konkretno dogoditi u vašem mandatu sljedeće 4 godine kad govorimo o Splitskom savezu športu? Što će to, kako će to Splitskom sportu biti bolje? Splitski sport, mislim da, kad kažem sportski savez, onda mislim na tome da treba stvari integrirati u sportskom savezu. Vi danas imate u gradu gotovo 200 udruga. Svaka udruga radi na neki svoj način, uz nekim svojim uvjetima, sa nekim svojim kadrovima, sa nekim svojim promišljanjima. A u biti, s druge strane, participiramo svi u tome nečemu što je zajedničko, recimo zajedničko je neki javni novac koji je dio toga sufinanciranja. Svaka udruga ima svoj program, ima svoj cilj. Ono što treba napraviti je da Splitski savez povede splitski sport u nekim zajedničkim ciljevima. Znači da ono znanje, ona energija, onaj motiv, oni talenti koje imaju, da pokušamo napraviti da se usmjeri splitski sport da ka jednom zajedničkom cilju. Znači da splitski sport se kaže što mi hoćemo od splitskog sporta i ko u tome, da pošaljemo poruku, ko u tome pravcu želi biti. Znači ako želimo imati kontinuitet,
uspješnih nastupa na olimpijskim igrama, medalja, svjetskih prvenstava. Ako to želimo postaviti kroz jasne kriterije, šta to nosi, koji je to put, onda bi to trebalo kazati na taj način i svima onima koji se žele baviti na taj način sportom, da im je to put, da im sutra i bude konkretno i bolje, da budu uspješniji, da imaju, znači da postoje putevi već uhodani ko se želi priključiti. Onako se želi baviti sportom na jedan drugi način, na jednoj drugoj razini, da bi se zadovoljila jedna socijalna komponenta, jedna javna potreba i ta je legitimno pravo. Ali onako s kriterije morate javno, jasno reći što grad osigurava i za koga, u kolikom obliku osigurava. Jer onaj prvi dio osigurati da dica i građani, pogotovo dica, dati priliku svakome da osiguramo, znači, prostor gdje će provoditi aktivnost, barem da se sufinancira, a i drugo da se pomogne, znači, sukladno rezultatu, taj stručni rad da se pokrije. I ono što je onaj minimum, da se taj sustav natjecanja pokrije u onome dijelu koji je. A nadgradnja je neminovnost u sportu. Sport je, moramo razlikovati šta je sport, šta je rekreacija. Sport je nešto natjecateljsko, ljudi se s njim bave, rade natjecanja, ne bavi se sportom nikom da bi izgubio ili da bi bio zadnji. Isto tako važno je reći da u splitskom sportu nekako čini nam se posljednje vrijeme kronično nedostaje sredstava. Odnosno, najvažnije za sportske klubove, za razvoj mladih talenata, bilo bi idealno kada nitko ne bi plaćao članarinu. Da. Nažalost, mi smo kao društvo se opredijelili tako kako smo opredijelili, kako se to danas zove, liberalni kapitalizam ili kako već ne. Nestala ona socijalna komponenta ili je nedostatna što je nekad bila i imate za posljedicu to što imate. S druge strane, imate klubova i kojima je članarina minimalna, kojima je negdje čak i nema je. A treće strane, nažalost, to je postalo i za neke i izvor prihoda, zarade, ali sve legitimno, sve na dragovoljnoj osnovi. Tako da ima više načina. Bilo bi dobro kad bi bilo tako, no nažalost, kažem, članarina je jedna od osnovnih pretpostavki, jer kad bi zbrojili tu članarinu, ja mislim, ne postoji neki izračun, ali mislim da bi barem i to što participiraju roditelji i u sustavu odlaska na natjecanja, u opremi i ovome, mislim da bi taj proračun, odnosno da se sredstava u sportu okrene barem jedno 3 do 4 puta više nego što to se gradskih sredstava osigura. Teško je taj novac. Budimo realni, taj novac je danas teško imati. Nemoguće. Dugo godina već imamo jedan nedostatak vrhunskih rezultata. Evo pogledajmo Hajduka u nacionalnom prvenstvu. Četvrti na ljestvici. Gdje je košarka? Ne bori se odavno već za prvu poziciju niti u prvenstvu ni u kupu. Izdušili su odbojka, muški i ženski rukomet. Veslanje u seniorskom pogonu, nemamo europska zlatna, srebrena i svjetska odličja. Nemamo ni splitske olimpijice. Puno je sportova koji su kliznuli. Da, ima, s jedne strane ima novih, ima oni novi koji su se izborili, koji dolaze, tipa džuda, tekvando je dokazan, tipa jedrenje kontinuitetu, atletika se drži, gimnastika napravi olimpijica, dizanje utega napravi olimpijica, da nekog ne zaboravi. A s druge strane, ovo što ste rekli, već dugo vremena traje ta, ajmo reći, kriza. Ne ulazeći u politike klubova koje su i dioničarska društva i imaju svoje menadžmente, imaju svoje upravna tijela. Ono što uglavnom se radi o ekipnim sportovima. Ono što po meni oni moraju proći, jedna ta katarza. Dugo su ekipni sportovi bili na jednoj visokoj razini kad govorimo o nekom materijalno-financijskom statusu. Ali su se zadržali malo duže, da nisu prepoznali vremena koja su došla. Da oslanjajući se na nešto što nije izvorno, znači po meni, osnovu, to je nekad, sjetite se Hajduka prije 40 godina ili koliko, osnovu mora imati klub, znači svoj razvijen stručni kadar, svoju selekciju, gro ekipe svoju, a onda na to nadograditi ako su mogućnosti pojačanja ili dobrog trenera. Jer na kupovini, na trgovini, to je nijedan onaj igrač, nijedan trener koji nije potekao ovdje u gradu,
teško da će on imati emociju za taj klub za koji nastupa. On čeka prvi, on čeka 15. i kad će mu doći plaća, koliko mu je plaća. Onda se tu događaju neke druge stvari, stvaraju se neke razlike između onih koji su fetivi, oni koji vole svoj klub, oni koji se bore za klub, oni koji su spremni pričekati stipendiju ili honorar ili nešto. Tako da mislim da su tu, klubovi su tu, uteklo im je vrijeme, a neki su se već našli na putu da jednostavno kaže idemo se pokriti s onim koliko je lancun dugačak. Čak novca i novac ako ga usmjerite, rasporedite onako po prioritetima šta je, može biti u dobrom dijelu i dostatan, ali stvorimo osnovu, stvorimo svoje, a onda ovo što kažemo, ako negdje treba da nadokradimo, da nam jedan igrač može biti dati jednu dodatnu energiju svima ostalima, da nam dobar trener može dati još nešto, onda je to neka druga priča. Jer to se radi u pojedinačnim sportovima gdje nema iskakanja, gdje se radi kontinuitet. I to je razlika jel se borite za medalju ili se borite za plaću. Jel se borite za ugovor ili za medalju. Šta vam je prioritet? Bitno jedno i drugo. E tu je, znači, a može se, rezultat se može napraviti, to je dokazano da može. To moram vam reći. Tako. Kako sportaši, tako i od vas očekujemo rezultat u sljedeće 4 godine. Hvala lijepa što ste bili gost u emisiji Dišpet u programu Mreže TV. Hvala na pozivu. Puno uspjeha u daljem radu. Mi ćemo, dragi gledatelji, sada vidjeti kako to naš trofejni olimpijac, Tonči Stipanović, odlazi na Bahame. A onda ćemo u studio sjesti naše goste iz Jiu-Jitsu. Splitski jedriličarski klub Mornar povijesnu će godinu završiti sudjelovanjem na 2 regate, Star Sailors League na Bahamima i finalu svjetskog kupa u Melbourneu. Srebreni olimpijac Tonči Stipanović s Antom Šitićem jedriti na Bahamima, a kasnije će se u Melbourneu pridružiti Filipu Jurišiću i Sandri Lulić na finalu svjetskog kupa. Final Star Liga, koja će se održati u NAS-u, po mnogim je parametrima jedna od najjačih regata u povijesti, kada je riječ o manjim klasama poput zvijezde. Našem proslavljenom olimpijcu ovo je tek 4. regata u ovoj klasi, pa na nju ide bez velikih očekivanja. Ne znam šta bi očekiva, jer kao što sam rekao, tek mi je 4. regata, istina da sam eto prije par mjeseci ovdje u Splitu, koja je bila u prvenstvu istočne hemisfere, završio drugi, stvarno sam dobro jedrija i to je bila čak prva regata da sam jedrija sa svojim brodom. Eto sad na Bahamima ću dobiti brod od organizatora, jedrin sa kolegom iz kluba s kojim inače ne jedrin zajedno, tako da smo napravili eto 10 treninga, nismo se previše dobro igrali, ali imamo još vremena i tamo par dana za treninge, tako da više nekako ide na tu regatu da se ono malo opustim. No zato će Stipanović u Melbourneu biti svoj na svome. Iako neće stići predahnuti od Bahama, u Australiji očekuje dobar plasman. Za Melbourne, eto, dolazim tek večer prije regate, priletit ću jer cilj svi da bi s jednog kraja na drugi došao. Međutim, eto, laser mi je poznat i mislim da mi tu stvarno ne treba neka velika priprema. Jedino eto ta vremenska razlika, nadam se da mi neće toliko unazaditi i da ću stvarno biti isto tamo u top formi, da budem i dalje u borbi za prva tri. Stipanovićev Flokis na Bahamima biti će Ante Šitić, dugogodišnji partner Matea Rapova. Mislim da će biti doli dobro, doli je sve otvoreno. Prvih 12 su stalni jedriličari klasi zvijezda, a ovo ostali su svi na pozivnice, osvajači olimpijskih medalja. I bit će interesant. U brojkama među 50 jedriličara i 17 zemalja je 16 osvajača olimpijskih medalja, 2 pobjednika Americans Cupa, 2 pobjednika Volvo Ocean Race-a, 2 pobjednika Louis Vuitton Cupa i 1 svjetski prvak u Match Race-u. Nagradni fond ove regate iznosi $200,000. U Melbourneu će Stipanovića spremni dočekati Sandra Lulić i Filip Jurišić. Ta regata je u ovoj godini, ali ja sam imao pauzu za vrijeme Rija, dok je Tonči bio u Riju. Teoretski sam odmorio, uvatio dah za novu sezonu. Ovaj dio zadnji u jesen smo odlično trenirali, tako da za Melbourne se osjećam baš spreman. Vidit ćemo, ne bi ti ja ništa najavljivati, jedrenje uvijek može iznenaditi, ali eto,
mislim da smo temeljito dobro radili, da smo spremni na sve uvjete. Moja očekivanja su za Melbourne, bi voljela da uđem u Meda Race. Je, nakon evropskog sam imala malo vremena za odmorica, ali nakon toga sam ozbiljno shvatila to i pripremala se za zadnja dva mjeseca. Dvoja će u Australiji imati podršku svojih trenera. Iskreno ne očekujem previše tamo rezultatski, jer ipak to je seniorsko natjecanje gdje će se skupiti sve najbolje cure svita, ali svakako naj cilj ove sezone se približiti tome vrhu i kroz godinu dvije biti u vrhu. Treniramo i radimo maksimalno i evo, očekujemo u tom Melbourneu da završimo sezonu na istoj razini na kojoj smo imali tokom cijele godine. Na Bahamima će se jedriti od 29. studenog do 4. prosinca, a u Melbourneu od 6. do 11. prosinca. Splitski jedriličari na put kreću sredinom idućeg tjedna. Poštovani gledatelji TV mreže emisije Dišpet, danas u drugom dijelu emisije govorimo o borilačkom sportu. Hrvoje Znaur, srdačan pozdrav, dobra večer, dobrodošli u studio. Hvala na poziv. Kao i Franu Žižić, također dobrodošli u studio TV mreže. Hvala na poziv. Hrvoje je promotor Kuće slave borilačkog sporta, Franu Žižić u ulozi do predsjednika jiu-jitsu kluba Uragan iz Splita. Inače, Uragan iz Splita je priređivač petog po redu Hall of Fame Kuća slave borilačkog sporta, opet Hotel Atrium, jedna mala obljetnica 3. prosinca ove godine. Tako je, pa evo, je nama izuzetna čast, zadovoljstvo što smo dogurali do ovog nivoa na kom jesmo. Nadam se će ove godine biti stvarno točka na i dosadašnjih izdanja, dosadašnjih priredbi ovakvog tipa. I evo, raduje nas što iz godine u godinu s organizacijom rastemo. Tako da čvrsto vjerujem da će i nakon ovog eventa, nakon ove organizacije Kuće slave, sve biti pozitivne kritike od svih laureata, ali isto tako i medija. Svaki put kad vas zovem, jedan i drugi šaljete mi poruku na sastanku sam, na sastanku sam. Puno se radi, pa šta vi to sastančite? Ko dolazi, u kakvom sastavu, možemo očekivati tu lijepu gala večer, ko je zvijezda večeri, jel nam dolazi opet Ernesto host? Pa evo, čast mi je, zadovoljstvo i radost što smo stvarno sa Ernestom uspostavili jedan izniman dobar kontakt, suradnju. On je istinski prijatelj, kako osobni, tako i ove naše organizacije, promocije i svega toga što radimo. Daje nam maksimalni obol, maksimalnu podršku u organizaciji svega ovoga. Naravno, lani je postao ambasador, što nas posebno, ambasador Atrium Hall of Fame-a, Kuće slave, što nas posebno raduje. Mislimo da je to stvar i prestiža, stvar i jednog, kako bih rekao, nivoa koja smo dosegli na stvarno zavidnoj instanciji. A zvijezda večeri u svim tim kategorijama bit će Ray Sugar Sefo, novozelandski Amerikanac, čovjek koji je možda ostavio najveći obol, najbolji obol u borilačkom svijetu po pitanju Muay Thaia i kickboxinga, šesterostruki Muay Thai svjetski prvak, višestruki, ako se ne varam, 10 puta je čak bio u World K1 Grand Prix završnicama. Sjećamo ga se svi iz 2012. 3. mjesec, arena, legendarna borba protiv našeg legendarnog Crow Cupa. Dakle, ono, čovjek koji je stvarno živa legenda i u tom smislu on će dobiti tu najveću nagradu, priznanje koje su u proteklih 4 godine dobili, među ostalih Branko Cikatić kao prvi laureat, Don Dragon Wilson, također hollywoodski glumac, 11 puta prvak svijeta u kickboksingu, Siniša Andrijašević i mnogi drugi koji su još tu bili. Svi traže pozivnicu praktički za tu gala večer. Po čemu je ona specifična? Što to znači gala? Je li zaista toliko lijepa i zašto je važno biti na njoj? Rekao bi Čiro. Mnogi mediji hoće biti tu. Je. Pa evo, rekao bi Čiro, utvaram sebe i utvaram u doslovnom smislu. Broj imena po pitanju rezultata. Našao sam se lani kad sam predlani, ne sjećam se točno, kad sam jednom zgodom biti rekao da niko jači nema u gradu Splitu ni šire s obzirom na broj imena koji se okupio po titulama u raznim borilačkim sportima. Tako, naravno, i ove godine imam osobitu čast, zadovoljstvo, radost da što ćemo ugostiti dosadašnje laureate, ali i gospodu iz političkog, javnog, društvenog života grada Splita, jer na ovakvim eventima i u svijetu, tako isto i kod nas, to nezaobilazno. Naravno, tu pored naših legendi Branka Cikatića,
Ernesta Hosta, onda, pardon, Marka Žaje i ostalih. Biće nazočni još i Damir Škaro, ja se nadam njegovom dolasku, potom Vjekoslav Šafranić i mnogi drugi koji su tu stvarno ostali. Đerad Poturak, evo, najavio je da će je vijeku priprema za FFC u Zagrebu, ali najavio je i on također svoj dolazak. Tako da, evo, s obzirom na ta imena koja će tu doći, na taj impozantan popis ljudi koji su stvarno u svom habitu su napravili vrhunske sportske karijere ili kao borci ili kao treneri, to je stvarno velika stvar okupiti na jednom mjestu, imati ih tu i dati na važnosti i naravno logičan je interes i ljudi i medija. Svaka čast. Frano, rekli smo dopredsjednik Uragana, jedna kratka retrospektiva godine koja je skoro na izmaku. Što se kluba tiče? Pa što se kluba tiče, ovo je daleko najuspješnija godina jer smo odradili dosta, dosta upečatljivih šta profi, šta amaterskih, znači evenata. Od Cox Fight Night koji je bio na atraktivnoj lokaciji plus prvenstvo Hrvatske u amaterskom MMA i po prvi put pod, ispričavam se, znači pod utjecajem ADE da se antidoping, da sudjelujemo u tom kontekstu za promo ovog sporta. Koliko je su aktivnosti Uragana uopće bitna za sport kojeg promoviramo u cijeloj Hrvatskoj? Pa dosta su utjecajna, jer evo kao što ova večera govori, tu se spoje sportskog, poslovnog, političkog utjecaja i tu promoviramo sve i sport kao jedan vrlo važan dio našeg današnjeg života, pogotovo za mlade, gdje gledamo šta više ih uključiti u ovaj projekt. Ima li ih dovoljno ili treba još više? Pa treba dosta još više, a nažalost uvjeti su još daleko od toga da su dobri i normalno danas mladost ide gdje je novac. I bilo bi dobro imati dosta veću potporu od svih institucija, ali teško je očekivati u ovim vremenima. Uvijek se nekako na kraju godine predviđaju aktivnosti za sljedeću, ovoga puta 2017. Postoje li neke aktivnosti Uragana koje su bitne u 2017. godini? Pa postoje. To je prva stvar, poraditi na članstvu. Broj jedan klub, bez jakog kluba nema jakih događanja. A u samom kalendaru imamo dosta već pripremljenih evenata koje ne bi sad otkrivali, koji će biti opet slatko iznenađenje, a neka ćemo najaviti na, baš na večeri u hotelu Atrium 3.12. Jeste li zadovoljni sa odrađenim eventima? Pa prezadovoljan, s obzirom na uvjete, na mogućnosti, prezadovoljan. Hrvoje, ove godine nema onog dijela vezanog za tatami. Pa dobro, to je meni recimo kao osobi koja je potekla iz boračkih sportova, a gledala te veličine na televiziji, nekako možda najžalije, jer uvijek sam pasionirani sam ljubitelj tih seminara, kampova, jel? I tu najviše ljudi mogu naučiti. Dosadašnja je bila praksa da paralelno s organizacijom turnira odrađujemo taj Hall of Fame u sklopu svjetskih borilačkih igara, pa onda kampove, pa to bi se složilo i tu bi se doslovno pogubili i nažalost to nekad ne bi, ili bi napravili bi možda maksimum, ali mi bi nakon toga bili prazni, barem ja u svom kontekstu dugo, dugo, dok se oporavim. Dosta iscrpljujuće izgleda organizacija Hall of Fame, zašto je to tako? Puno kontakata, čega? Pa naravno, pazite, mi smo na temelju određenih statutarnih odredbi dobili određene kriterije koje moramo ispunjavati i temeljem čega se konkretno u mom slučaju zadržava licenca. Jeli? Raduje me što Uragan, pored tog organizacijskog aspekta u smislu raznih turnira, ima privilegiju napraviti takav event koji sasvim odudara od tog klišeja kakav već vlada stereotipan u borilačkim sportovima, znači gdje smo stvarno prisutni na svim mogućim poljima. Zašto ove godine imamo poseban motiv, posebno drugačije napravljeno, iz nekoliko razloga. Osim što želimo pospješiti vizuru cijelog događaja prema javnosti, prema našim sugrađanima, prema laureatima koji će biti tu i gdje će stvarno biti na top nivou, radimo jednu humanitarnu donacijsku večeru za potrebu udruge Senzori, na čijem čelu je jedan od laureata, gospodin Slaven Vujić iz Zagreba, inače pionir MMA scene u Hrvatskoj, čovjek koji je prvi doveo Badr Harija, Overema, dugodišnji član Croc Up tima, komentator dogodišnje Novoj TV, ako ga se sjećamo još za vrijeme legendarnih Mirkove mečeva u Prideu, nakon toga na Fight Channel. Oprosti, Hrvoje, nije to prvi put da je donacijska večera za Senzore? Je. Ovo je prvi put.
I zato nam je to poseban, to mora biti sve napravljeno, znači, na što transparentnije, što bolji mogući način, da pomognemo njima. Opet s druge strane organizacijski, pazite, vi morate organizirati dolazak. Evo, raduje me da jedan od članova, odnosno laureata, počasnika ove godine i Sergej Čepinoga, predsjednik, organizator, promotor, nadolazeće, ja bih rekao, možda ponajbolje europske kickboxing organizacije, promocije, V5 iz Rusije. Čovjek koji je ogroman svoj kapital uložio takve promocije. Znači, s te strane mi radimo na kako bih rekao, na dizanju, znači, svog ratinga s takvim velikim imenima, a naravno, za dovesti velika imena svjesni ste da morate posložiti puno stvari. E sad, to posloživanje je najgori dio priče jer fali puno puzli i trudimo se. Jel? Uvijek postoje, hvala dragom Bogu, dobri ljudi, a oni malo manje dobri, njima hvala što su inspiracija i motiv. Frano, još malo o jiu-jitsu klubu Oragan, samo koju rečenicu. Na kojem mjestu se u Hrvatskoj nalazi i uopće na kojem se mjestu po rezultatima nalazi i kratko, japanski jiu-jitsu, kakva je to borilačka disciplina? Pa, nažalost, nezahvalno je sad stavljati se u kojoj poziciji, jer ima puno segmenata. Japanska jiu-jitsu nije zastupljena toliko u natjecanjima u Hrvatskoj, tako da ne možemo se stavljati u neko mjesto. A po organizaciji nekih evenata i to, mislim da smo dosta visoko. Pogotovo, ponavljam, s obzirom na neke uvjete i sve, ali dosta smo visoko u organizaciji. Kao, ponavljam, još jednom, prvi smo pioniri za organizaciju nekog amaterskog događaja gdje je bilo antidoping kontrola. Tako da smo tu čak u tome pioniri. Pozivam naše gledatelje da svakako prate aktivnosti jiu-jitsu kluba Uragan i onog svega što će se događati 3. prosinca ove godine u hotelu Atrium na gala večeri. Hvala vam puno što ste došli u studio, a mi se vidimo baš tada kada ćemo i našim gledateljima donijeti reportažu sa gala večer. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji, hvala i vama što ste bili uz nas. Opet smo mi s vama za 7 dana. Srdačan pozdrav i doviđenja. A...